Evo ovak, sad, prije neki dan sam objavio video zašto ne podržavam prosvjed roditelja njegovatelja ispred Ministarstva socijale. Taj video je izazvao cijeli niz reakcija i to prilično negativnih, najviše od strane osoba koje podržavaju prosvjed i u određenom dijelu Facebooka sam čak bio izložen i određenom linču od strane tih osoba. Pokazatelj je to da naše društvo nema tolerancije, pa čak ni od strane onih koji bi trebali zbog svog životnog iskustva biti tolerantni jedni prema drugima. Ja sam iznio svoje mišljenje u kojem nisam nikoga ni vrijeđao ni apostrofirao, jednostavno sam rekao da to što određena skupina roditelja njegovatelja i nekih njihovih partnera udruga pokušava nije dobro. A sad bi obrazložio jedan segment mog mišljenja zašto inzistiranje na samo na povećanju naknade roditeljima njegovateljima, znači ponavljam, samo na povećanju naknade roditeljima njegovateljima, a svega ostaloga ne traže, nije dobar. Naime, Human Rights Watch već kontinuirano više od desetljeća prati stanje ljudskih prava u Hrvatskoj i naročito prava ugroženih skupina poput nacionalnih manjina ili osoba s invaliditetom. I tako su 2010. godine u rujnu objavili potresno izvješće pod naslovom "Kad jednom uđeš, više nikada ne iziđeš". To je izvješće o stanju u institucijama socijalne skrbi u kojima su zatvorene osobe s invaliditetom raznih kategorija invaliditeta. Human Rights Watch je nakon toga kontinuirano reagirao i slao dopise i Jadranki Kosor 2011. i Zoranu Milanoviću 2013. i 2014. a skupa sa cijelim nizom partnerskih organizacija okupljenih u Kući ljudske prava je i 2018. uputio dopis premijeru Andreju Plenkoviću. Što se dogodilo? Ništa. U biti, u stvari ne bi mogu reći ništa, jer je 2011. godine donesen plan deinstitucionalizacije koji je trebao biti pokriven od 2011. do 2016. to do 2018. za osobe sa mentalnim teškoćama. Rezultat toga plana i provedbe toga plana je da je u institucijama koje su bile promatrane u odnosu na početno razdoblje 7 osoba manje. Ponavljam, 7 osoba manje. Zašto se to dogodilo? To se dogodilo zato što uz plan deinstitucionalizacije nije napravljen plan širenja mreže socijalnih usluga koji bi bio provediv i koji bi se striktno držao toga, tako da osobe koje su živjele u zajednici i bile su u riziku od institucionalnog smještaja, jednostavno kad je došlo do te situacije da se obitelj više ne može brinuti za njih, nije postojalo izvan institucionalno dovoljno jakih usluga s kojima bi one mogle ostati u zajednici, nego su onda smještane u institucije, a s druge strane su iz institucija u stambene zajednice
ali često bez drugih ostalih potpora smještane osobe i tako koliko je bio odliv iz institucija, toliko je opet bio otprilike priliv u institucije i trenutno u stambenim zajednicama nemamo više od kakvih 800 osoba na području cijele Hrvatske. A o dnevnim boravcima i svemu ostalom potpomognutom zapošljavanju i tako dalje, jako teško možemo i pričati. E sad, u emisiju koju sam bio kao gost i sugovornik na N1 televiziji, čuo sam riječi od jedne majke da je njoj dosta čekanja da sustav profunkcionira i zato to što tražimo želimo odmah. Znači, zahtjevi koji su podnijeti na ministarstvo su zahtjevi u biti, kako sam i onda rekao, sindikalnog karaktera. Znači, to su zahtjevi na neki način radnog prava, poboljšanja radnika putem podizanja primanja, putem, ne znam, lakšeg ostvarivanja godišnjeg odmora i bolovanja, putem, kako oni to zovu, cold outa, znači hlađenja ili produžetka statusa 6 mjeseci nakon smrti djeteta. I ti zahtjevi jesu legitimni, ali ti zahtjevi ne mogu biti kompenzacija za nefunkcioniranje sustava. Naime, bez obzira koliko bi se podigla naknada, 1500, 3000, 8000 kuna, da imamo 12000 kuna naknadu za roditelje i njegovatelja, to opet ne može kompenzirati sve one socijalne usluge koje ne postoje. Jer ako mi dobijemo novce, a nema socijalnih usluga, nema provoditelja onih koji trebaju raditi dnevne boravke, stambene zajednice, ranu intervenciju, uključivanje u vrtić, stručnjaka u vrtiću. Mi to sve sa novcima ne možemo kompenzirati jer nema tih ljudi. I sada imamo situacije da osoba s invaliditetom ima odobrenog osobnog asistenta preko udruge, ali nema nikoga tko će se zaposliti kao osobni asistent. A plaćati ljude na crno, to baš i nije rješenje za ovu situaciju. E sada, smatram da bi trebalo prosvjedovati zbog nefunkcionalnosti sustava i davati podršku organizacijama poput Human Rights Watcha ili Kuće ljudskih prava, koji kontinuirano već desetljeće traže od svih hrvatskih vlada da pokrene sustav, međutim, nitko se na njihova traženja ne obazire. Kad bi bila jaka javna podrška, koliko su sada davali podršku roditeljima, a i jača, jer za ovo što o čemu sad pričam se vrijedi boriti. Ponavljam, za ovo se vrijedi boriti, za ovo vrijedi prosvjedovati, za ovo vrijedi izlaziti na ulice i tjerati sustav da se pokrene. Istina je, mi ne možemo čekati da se sustav pokrene i zato mi moramo djelovati na pokretanju sustava. I to je moje mišljenje. Dakle, prema podacima Vlade Republike Hrvatske iz 2017. godine, više od 7800 odraslih i djece s invaliditetom, 7800, živi u državnim ustanovama. Dodatno, više od 2000 osoba živi u privatnim ustanovama koje se financiraju iz državnog budžeta, uključujući manje obiteljske domove sa smještajem
do 20 osoba s intelektualnim ili psihosocijalnim poteškoćama, a neutvrđeno je koliko je osoba smješteno dugoročno u psihijatrijskim bolnicama bez vlastite suglasnosti. Znači, koliko je osoba u psihijatrijskim bolnicama bez vlastite suglasnosti, ne znamo. I onda bi mi morali čekati i ništa ne poduzimati da sustav profunkcionira. I onda kažemo, mi ne možemo čekati da sustav funkcionira, mi tražimo da za roditelje i njegovatelje budu, samo za roditelje i njegovatelje budu bolji uvjeti. S time se ja ne mogu nikako složiti, bez obzira koliko me napadali.